Ja sam Tanja Kovačević, konzultantica i vlasnica tvrtke Kota Projekt. Prvenstveno se bavim povlačenjem bespovratnih sredstava iz EU nacionalnih fondova, ali mogu sad komotno reći da sam prvenstveno i inovatorica. Imam preko 40 ideja. Moja prva ideja ugledala je svjetlo dana 18.5. ove godine uz pomoć grada Zagreba i Obrtničke komore Zagreb. Radi se o aplikaciji Easy do potpora, koja i sama za sebe govori o čem se radi, znači pomaže poduzetnicima da se počnu povlačiti bespovratna sredstva iz EU, ali iz nacionalnih fondova. Znači objedinila sam na jednoj stranici 300-tinjak natječaja, znači svi natječaji iz europskih, ali i iz nacionalnih fondova su ovdje. Znači ako poduzetnik iz Varaždina želi ulagati na području grada Zagreba, za njega postoji kreditom do konkurentnosti mjere 1, kamatna stopa 1,85, samo zato što ulaže na području grada Zagreba. Znači to nije EU fond, to su nacionalni fondovi, ali to je nešto što je stvarno za jednog poduzetnika pomoć. Znači to je kamata s kojom će on moći odraditi svoj posao. Aplikacijom Easy do potpora upravo to sam željela postići, da se poduzetnicima omogući da vide da postoje natječaji na koje oni mogu aplicirati i na koje imaju pravo i da jednostavno krenu te investicije u hrvatsko gospodarstvo, da oživimo gospodarstvo u kojem se svi mučimo, borimo, a s druge strane imamo jako puno potencijala i imamo stvarno sredstva na raspolaganju koja nećemo stići povući na način na koji smo do sada radili. Znači korisnik na aplikaciji Easy do potpora može ukucati pojam pretraživanje po ključnoj riječi, evo recimo inovacije, gdje će njemu aplikacija izbaciti natječaje sve, znači i nacionalni EU fondovi. Znači nacionalne fondove raspisuje svaki gradovi i županije, dok europske fondove raspisuju uglavnom državna tijela na temelju europskih strategija prioritetnih osi. Na ovaj način poduzetnik može vidjeti šta mu se nudi i može sam provjeriti da li je on uopće prihvatljiv prijavitelj po tom natječaju. Korak dalje, otišla sam na bodovanje. Ono što je najvažnije da vidi da ne troši vrijeme, da ne kreće u nekakvo apliciranje na natječaj na koji on nema dovoljno bodova. Evo, znači, kad on sam ode na izračun upitnika natječaja, njega ova aplikacija uči šta on sve treba odraditi po određenom natječaju. Znači, odgovorom na svako pitanje aplikacija mu odgovara točno, ili na prvo ne, aplikacija mu odgovara netočno. Na zaprimljenom paketu omotnici naznačeni naziv ili referentna oznaka poziva. Što govori znači da prijavitelj koji je napravio kompletnu projektnu prijavu mora znati da na kuverti, odnosno omotnici, mora biti naznačena i referentna oznaka poziva. Na taj način smo pokušali naučiti ljude koji su dovoljno informatički pismeni i obrazovani, koji krenu sami raditi projektne prijave, da vide šta sve trebaju napraviti, odnosno da li su prihvatljivi. Znači ovo je cijeli set pitanja koje inače konzultanti uredno izračunaju prije svakog apliciranja na poziv i prema kojima oni u stvari utvrđuju da li je tvrtka, odnosno poduzetnik, prihvatljiv prijavitelj i onda se kreće sa izradom projektne prijave. Tu je neka razina do koje sam ja shvatila da bilo koji poduzetnik može odraditi, međutim, znači dobije se točna kontrolna, odnosno lista svih odgovora koji su točni, koje smo mi kao poduzetnici odgovorili, da se vidi koliko je u stvari bodova dostatno i onda se ovdje dolazi na pošalji, gdje znači svaki izračun koji je tvrtka napravila, ja kao konzultant ću dobiti na mail i nazvat klijenta, dogovoriti sastanak, uputiti ga da li je natječaj dobar, da nije možda full-on natječaj, ili ako on ima svog konzultanta, onda on to svoje bodovanje može i projektnu prijavu odraditi kod svog konzultanta. Poanta je u tome da je personalizirani pristup, da klijenti stvarno dobiju ono što trebaju, informaciju i to pravovremeno. Aplikacija je razvijena na 3 platforme kao web, mobilna, znači iOS i Android. Znači, poanta je u tome, većina konzultantskih tvrtki radi na način da šalje newslettere i onda tipa jedan poljoprivrednik dobiva obavijest da je otvoren natječaj za informacijske komunikacijske tehnologije koji njega uopće ne zanima, ne stigne iščitavati 20 stranica newslettera i onda on to samo briše na svom mobitelu. Na aplikaciji Easy do potpora, kada ju downloadate na svoj mobilni telefon, možete naći natječaj koji u najavi, recimo ICT, informacijske komunikacijske tehnologije, najavljen je za 30.11. ove godine i možete staviti prati. Znači, aplikacija će vam poslati notifikaciju samo za taj natječaj koji će biti otvoren
30.11. Znači nećete dobivati brdo informacija koje vas ne zanimaju, odnosno natječaju koji vas uopće ne interesiraju. Važna stvar koju sam uspjela napraviti i što sam jako zahvalna, kad sam imala tu ideju, naravno svi znamo koliko programeri koštaju, nisam je mogla sama isfinancirati, uspjela sam uz znači sufinanciranje Grada Zagreba i Obrtničke komore Zagreb doći do toga da aplikacija oživi i ugleda svjetlo dana i uz to znači svi poduzetnici Grada Zagreba na temelju toga imaju besplatno korištenje aplikacije na godinu dana. Svi ostali bi za sad trebali plaćati, imamo nekakve pakete, tu neću sad govoriti o cijenama s kojima sam išla, znači stvarno minimalnim da ljudi dobiju za svoj novac ono što je njima i tekako potrebno. Vidite sami da su slike na aplikaciji, njih sam samo vukla 48 sati, baš da bude user friendly, jer neki put je naziv natječaja u 6 redova, dok ja kao konzultant više ne znam o čem se radi na natječaju, već vidite po slikama da li je to uopće nešto što bi vas interesiralo ili ne. Korak dalje, za ovu aplikaciju i za sve moje, znači ja kažem imam preko 40 inovacija spremnih za daljnji razvoj, ali prvenstveno želim nadograditi Easy, znači u suradnji sa nekoliko isto tako inovativnih ljudi iz dijaspore, pokušavamo otvoriti ured za dijasporu, da pomognemo, da privučemo strane investitore u Hrvatsku, znači preko Easya ćemo ponuditi kompletnu uslugu za bilo kojeg stranog investitora, znači da možemo otvoriti tvrtku za njega u Hrvatskoj, da ga ne odbije na početku odmah otvaranje firme pa ti jedan put odbiju ime pa ti drugi put odbiju ime, nego jednostavno da to bude nešto, gledaj, ja želim to, mi mu nađemo i projekt, znači imamo tim stručnjaka, doktoricu geodezije koja može naći zemljište pola poljoprivredno, pola građevinsko u Istri ako klijent tako želi. Otvaramo firmu i nalazimo natječaj iz EU fondova, što je ili nacionalni, znači što je jako bitno, strani investitori ne znaju ako ulažu na području Republike Hrvatske da postoje EU fondovi koji im pomažu. Znači da jedan strani investitor kada želi graditi hotel ili nadograđivati ili bilo koju investiciju odraditi u Hrvatskoj na području naše države može dobiti tipa 50-40% sufinanciranje svoje investicije. Znači njegov rizik više nije 1.000.000 eura nego 500.000 eura. Znači na taj način ćemo mi njemu dati kompletnu uslugu, kompletnu informiranost i sve ono što je u stvari on i očekuje kada daje toliki novac, a nama je itekako to važno. Znači ono što bi željela naglasiti, što mene kao hrvatsku poduzetnicu jako muči, znači 31.12.2015. je u Hrvatskoj bilo 260.000 poslovnih subjekata, 31.12.2016. znači godinu dana ranije prema Državnom zavodu za statistiku taj broj je pao na 220.000 subjekata, znači 40.000 subjekata poslovnih je nestalo. Ja ne bih željela biti jedan od njih i zato bi rekla onu slavnu izrečicu najpoznatijeg američkog predsjednika, ne pitaj što tvoja država može učiniti za tebe, već što ti možeš učiniti za nju.